Господи с вами. Čítanie Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava Tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, zaista, zaista kaže vam, ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilat rod. Tko ljubi svoj život, izgubit će ga. A tko mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi tko hoće služiti, neka ide za mnom. I gdje sam ja, ondje će biti i moj služitelj. Ako mi tko hoće služiti, počastit će ga moj Otac. Riječ Gospodnja. Slava Tebi, Hriste. Riječ Svetog Evanđelja. Braće i sestre, okupimo smo se u ovoj vašoj lijepoj crkvi da proslavimo nebesku zaštitnicu Svetu Katarinu, a ujedno da se podsjetimo naših slavnih predaka u borbi za kršćanstvo i slobodu zlatnu, koji su pred nešto više od 300 godina donijeli slobodu ovom kraju, oslobodivši ga od turske tiranije. A ujedno je ovo i trenutak da se podsjetimo kako su naši stari tekako bili svjesni važnosti crkve u svome mjestu, pa je podigoše i dogotoviše na ovom mjestu pred eto nešto više od 100 godina. Ako bismo se zapitali zašto uopće slavimo svece, odgovor bi se već nalazio u samom pitanju. Slavimo ih jer su bili sveci. Bog, koji je nestvorena svetost i prebiva u nedostupnu svjetlu, stvorio je čovjeka na svoju sliku i priliku. U Isusu Kristu, Bog sam stupa u našu ljudsku povijest i po križu i našem krštenju, svaki kršćanin koji je na krštenju nakalamljen ili kako mi kažemo navrnut, nacijepljen na Isusa Krista i ostaje mu vjeran do smrti, na putu je svoje svetosti. Ako se na jedan trenutak vratimo u 4. stoljeće, u današnji Egipat i Aleksandriju, u vrijeme tadašnjeg rimskog cara Maksencija, poznatijega kao Marko Aurelije Valerije, počeo je veliki progon kršćana. Kršćani su bili u strahu, mnogi su se odricali svoje vjere u Krista. Car je naredio da svatko mora iskazivati poštovanje njemu kao Bogu i rimskim bogovima. A u to vrijeme u Aleksandriji je živjela kraljeva kći Katarina. Njezno ime, a je i Katarine, znači čestita poštena djevojka. Poslije očeve smrti živjela je skrovito i poučeno. Kao mlada i nadarena završila je sve tadašnje nauke i škole. I kad je čula što car radi, ta 18-godišnja djevojka pošla je caru i prigovorila mu: zašto kršćane smatraš građanima drugoga reda? Eto, i mi smo neki to proživljavali, da smo u na prošla vremena bili građani drugoga reda i kad smo se ponadali da će biti malo bolje, i danas, nažalost, u našem vremenu i domovini ima puno oni koji su građani drugoga reda, ako nisu članovi vladajuće stranke. I Katarina postavlja caru pitanje, zašto masovno prisiljava ljude da se odriču svoje vjere i kršćanstva? A car joj kaže, nemam ja vremena sada, ja moram iskazivati poštovanje poganskim bogovima, dođi poslije. I Katarina je bila ustrajna.
i kako je car vidio da je ustrajna u svome kršćanstvu, pozvao je najučenije ljude tadašnje Aleksandrije, poganske filozofe, da slome Katarinu, da je nadvladaju njezinoj mudrosti. Međutim, dogodilo se suprotno. Katarina je svojom učenošću, svojim znanjem, svojom hrabrošću uvjerila te poganske filozofe da i oni prihvate Krista kao Boga i kao spasitelja. A kad su pitali, pa kako inače pogubiti car, kako se mi možemo spasiti? A ona im je odgovorila, vi ako niste kršteni vodom i Duhom Svetim, bit ćete kršteni krvlju. I svi su bili pogubljeni. I car nudi mladoj djevojci čak da postane carica, druga žena u carstvu. Ali Katarina to ne prihvaća, odbija takvu laskavu ponadu i ostaje ustrajna u svojoj vjeri. I sudbina je njezina zemaljska tada bila zapečaćena, najprije bičevana, pa stavljena na kotač, mučena, ali se kotač slomio, na kraju je odsječena glava. No, ona je tada ušla u vječni Božji život koji daje se mogući Bog, iako ljudi, moćnici, znaju drugome oduzeti život. Mi se pitamo nerijetko u svom životu i kršćanstvu što nam je činiti u pogledu čašćenja svetaca, kad je u pitanju naš kršćanski život, jer svi smo po krštenju pozvani na svetost. Apostoli, nasljedovatelji Kristovi, počevši od naših djedova i pradjedova, uspijevali su i ustrajali, opstajali, jer su svoju budućnost gradili na temeljnom, ugaonom kamenu Isusu Kristu, na crkvu Božiju koja je nazidana na samoga Isusa Krista. I kršćani Kristovi sljedbenici od samog početka imali su svoj znak. Krista uskrsloga, raspetoga, spasitelja i otkupitelja ljudskoga roda. I u vremenima doseljenja od onih prvih stoljeća na naše prostore, naši stari shvatili su da trebaju čvrsto i postojano uz križ i svoju vjeru stajati poput ovog krša, poput ovog kamena. I svakome prema svakome tko se usudi dirati u te naše svetinje, biti tako čvrsti poput ovog kamena živca, čuvajući krš časni i slobodu zlatnu, zalog naše opstojnosti i budućnosti. A pitomi i blagi, poput Vrgorskog polja što se stere pred nama, prema svakome tko želi dijeliti ljepote, duha i vjere naše baštine. Ono što je generacije nosilo i snažilo od stoljeća sedmog mora biti i naša snaga, kako pjeva hrvatski pjesnik Juraj Jurjević u pjesmi Pod svojom zastavom. Ja sam uvijek ostao onaj svoj ja, 100% ako ne i više. Himna se moja pjeva i sunce moje nezasjeljeno sja. I kad sjeva, i kad grmi, i kad devaju kiše. Mnogima sam se zbog toga zamjerio, ali sebi i svojim idealima nikada ne. Na tvrdu i oštru stijenu se namjerio onaj koji mi htjede dirnuti u sne. Ništa nisam izgubio, jer sebe nisam izgubio. Pljačkali su mi prestoblja, ne mogavši otključati glavni stan. Pa da me netko lišio mene, ne bi me ubio, to bi bio tek moj pravi rođendan. Ja sam uvijek ostao onaj svoj ja. Cijeli naš život, od sada i nadalje, ostaje u traženju osobne sreće. Čovjek je nemiran, kako pjeva Preradović, jer čim se nečeg dokopa, sto mu želja novih kisrsa klije. I problem mira i sreće nikada, ma malo je kada u kom vremenu bio toliko žuđen i tražen kao u današnje vrijeme. I koliko god čovjek ulaže, i koliko god mi drugi može pomoći u tome, ali nitko čovjek u njegovu lutanju ne može biti jedan oslonac i snaga koliko Krist kao znak Boga velikoga. I zato nas Krist poziva da mi uspjeh, sreću u svom životu gradimo zajedno s njim, u prvom redu ostajući vjerni Bogu, ljubiti Boga iznad svega, a bližnjega kao samoga sebe. A
Ako se na tom putu od nas traži onaj naš kršćanski ja, žrtva, moramo ostati vjerni i postojani i prema Bogu i prema svome narodu. Pitamo se zašto? Pa na krštenju smo obilježeni znakom vode i Duha Božijega i crkva nas upravo neumorno poziva da ta voda krštenja, voda milosti posvećujuće nikada ne presakne. Čelo nam je obilježeno krizmanim uljem Duha Svetoga, da to ulje nikada ne presuši, nego svagda, ma baš svagda, bude trajni znak pred svakim i u svakoj prilici. Krist je upozoravao svoje sunarodnjake da se samo od uspomena na Sinajski savez ne može živjeti. Mi bi danas rekli, tradicija je lijepa, tradicija vjernosti Bogu i narodu ovog kraja Vrgorskog veličanstvena je, ali se samo od toga ne može živjeti, a pogotovo još manje na tome budućnost graditi. Boga treba prihvatiti u vremenu i prostoru, Bogu treba dati mjesto u svom životu. Stoga nas crkva u ovom vremenu, po ko zna koji put, moli, zaklinje, mladosti, muževi, žene, starci, sa svom djecom zajedno ostanite uvijek onaj svoj ja, 100%, ako barem ne i više. I kad sjeva, i kad grmi, i kad nije jednostavno sklopiti ruke i moliti se Bogu, kad nije jednostavno oprostiti, kad nije jednostavno drugome reći hvaljen Isus, tada neka tvoj život bude hvaljen Isus. Neka svatko u susretu s tobom susretne Isusa, istinitog Isusa, poštenog Isusa, ponosnog Isusa, vjernog Isusa. Da u tebi čovjek prepozna Boga, a ne nikako bezvoljnika, mlakonju, računđiju, kukavicu, koji će za malo srebrenjaka prodati i obraz, i ponos, i Boga, i narod, kao što to, nažalost, čine naši političari kroz proteklih 20 godina. Život kršćanina uvijek je na vjetrometini. Nikad nije bilo ustrajati lako ni danas, izdržati i ustrajati u poštenju, istini, pravdi, ljubavi. Možda ovdje na svetom mjestu u crkvi, ali čim iziđemo preko crkvenih vrata, osjeća se težina biti znak Božji među ljudima. I zato sveti Petar lijepo zbori, neka nitko od vas ne trpi kao ubojica ili ljopov, kao zločinac ili kao onaj koji se miješa u tuđe poslove. To ne. Ali ako treba pretrpjeti nešto, žrtvovati radi imena Božijega, radi kršćanstva, radi rodoljublja, neka vam to ne bude teško. Budite u tome svima jasni da svatko ovdje u vama, u Vrgorcu, u Splitu, u Zagrebu, diljem naše lijepe prepozna karaktere, čelike i kamen tvrdi, ali nikako jadnike i očajnike koji izdvajaju. I pita se čovjek, a što onda na ovom svetom mjestu reći? Ima ona jedna lijepa zgoda koja kaže kako je jedan pustolo prispio u jednu dolinu, dolinu slijepi, i divi se među kakvim ljepotama žive ti ljudi. Međutim, tim ljudima je to neobično. I onda sastavljaju jednu komisiju od svojih najčasnijih ljudi da vide što taj stranac govori. On se ne uklapa u njihova mjerila tu. I zaključak je bio da tom strancu treba odstraniti oči da budu slijepi, da bude slijep kao što su i oni. Eto, braćo i sestre, nikada ne dopustite da vam netko kaže da ste bolesni i slijepi što poštujete Boga i Božije zapovijedi, što vjerujete u Boga i što vjerujete Bogu, što čuvate svoje i što se ponosite svojom poviješću, što s ponosom štujemo svece poput svete Katarine. Ne dozvolimo nikada u našoj životnoj svakodnevnici da nam netko iskopa oči. Ne ove naše tjelesne oči, već u prvom redu duhovne oči. Svakome tko bi to pokušao, recimo, kako su nam potrebne oči duha, da
da bi mogli pravo i ispravno cijeniti ljepote svijeta i rijeka, ljepote srca i duha, da su nam za pravo shvaćanje i razumijevanje povijesti, ali još važnije, sretnije planiranje budućnosti nas osobno i našega naroda, potrebne oči tijela, potrebne oči srca, potrebne oči savjesti, potrebne oči kojima ćemo vidjeti i spoznati prave vrijednosti života. Jedino tako ćete moći biti Bož znak Božije prisutnosti među ljudima, kao što je to Isus Krist bio i ostao poradi nas u ljubavi prema nama. Kao što je to bila sveta Katarina, kako mi od milja kažemo Kata. Zato, braćo i sestre, budite ponos svoga roda, naroda i crkve Božije, a sveta Kata i svi sveci ovog vrgorskog kraja, koji su umrli kao mučenici za vjeru i domovinu, bili vaša snaga i vaša pratnja na ovozemaljskim putovima prema vječnosti. Amen.